Iako nije bila baš priprema utakmica idealna, jer još neki oko nas još uvijek ne razumiju da je ekipa jedina ona koja je najvažnija i najbitnija, jer smo mi svi samo servis njima, a vjerujem da ćemo i da moramo biti optimalni u najboljoj prezentaciji da bi došli do tog našeg željenog cilja, znači da smo u dvije utakmice bolji, da nam dolazi jedna ekipa koja je, ja ne znam zbog čega, podcijenjena ovdje od puno njih, da to je ekipa sjajnih individualaca, stvarno ekipa koja zna, koja ima pojedince koji mogu igrati u dobrim klubovima, i neka bude to sve nama samo još veći izazov, još veći motiv. Ja još jednom postavljam pred igrače, samo neka daje sve od sebe, neka ostave srce na terenu, a neka imaju hladno, koncentriranu glavu, pa ćemo onda ćemo podvući crtu. Nema imperativa i nećem da se postavlja bilo koji imperativ ispred igrača. Jer oni su toliko napravili već toga da je to onda bahato, da je to onda prepotentno, a ja ne želim takve ljude oko sebe. Zbog toga ići ćemo i moramo i hoćemo, budite uvjereni, ići na glavu. Trebamo pomoć publike da dođemo do toga cilja kojeg sam rekao, no to je bit bolji u dvije utakmice. Ja osobno kao igrač mogu reći da za ovakve utakmice živimo i da smo spremni dati sve od sebe da bi naravno napravili što bolji rezultat i svi znamo koliko nam znači ova utakmica. Ponavljam još jedan put, znači nema boljeg motiva i dati sve od sebe i veće želje da napravimo što bolji rezultat sutra, jer znamo što nam to sve donosi.